lista za gradsku skupštinu. Obilježena je dobrim dijelom ne samo uglednim Zagrepčanima, poput Drage Diklića i glazbenicima, nego i arhitektima, jer mislimo da grad Zagreb je ovog trenutka deficitaran ne po arhitektima koji žive u gradu Zagrebu, nego po njihovoj uključenosti u rješavanju problema obnove. Naš prioritet je obnova, obnova grada koji, evo, godinu dana, više od godinu dana, nije ni započeo ozbiljno sa obnovom. Reći će vam iz gradske uprave, posebno zamjenica gradonačelnika, da to nije problem grada, nego da je to problem fonda za obnovu i da je to problem države. Obnova grada Zagreba je problem grada Zagreba i gradske uprave. I podatke koji su na dan 4.5.2021. godine vidljivi, pokazuju sljedeće, da u Zagrebu ima preko 1000 zgrada koje nisu pregledane na oštećenje od potresa. Još ima 1000 zgrada koje nisu pregledane. Pa se ja pitam i pitam i gospođu Jelenu Pavić-Vukićević zašto grad već nešto nije poduzeo, angažirao stručnjake i pregledao te objekte. Prije svega, ima nekoliko stvari. Prva je zato jer je to nezavisna lista koja ne ovisi o nikakvim stranačkim obvezama, bratskim, ko zna kakvi, rođačkim tim obvezama. Mi smo, evo, nezavisni od svih mogućih utjecaja sa strane, od mogućih onih veza koje su postavljene godinama u prijašnjoj upravi sa, inače moram reći onim mojim prijateljem Milanom Bandićem, ali on je to vodio na svoj način, a to sad više ne može. Tako, i to tako uglavnom i vrlo često nije bilo u redu. To je prva stvar. Druga stvar, pa Vesna je bila jedna od najaktivnijih stvari u naše države. Bila je članicom predsjedničkog vijeća savjetodavnog tijela predsjednika Republike Hrvatske, Franje Tuđmana.